U tom radu se zapravo iskristalizirao tijekom vremena jedan veliki problem, a to je zapravo liječenje, prepoznavanje, liječenje i rehabilitacija osoba koje trpe poteškoće šireg autističnog spektra. Zapravo cijele obitelji su angažirane u dugotrajnom procesu oporavljanja koji u našem društvu još uvijek je tek u povojima. Mi želimo pomoći da se organizira sustav i da dobijemo na taj način podršku za ljude da ne lutaju. Mi smo svjesni da je niz mogućnosti se otvara preko interneta gdje ljudi čak mogu i naštetiti svoje djeci raznim metodama. Želimo zapravo da opća bolnica na ovaj način daje podršku roditeljima da se udruže i da formiraju jednu u stvari u sklopu udruge Vrapčići jedan klub roditelja koji bi mogao na taj način organizirati aktivnosti. Problemi s kojima se roditelji danas susreću? Najviše problema je sadržano u nedostatnom određenju putova dijagnostike liječenja i naknadnog rehabilitativnog rada. Mi imamo na sreću Zlatni Cekin u Slavonskom Brodu, ali on radi do 7. godine života. Institucije, školski sustav općenito nisu skroz adaptirani potrebama djece koja se mogu socijalizirati, jer tu se radi o jednoj lepezi poremećaja. Mislim da je jako važno da prepoznamo ono što je bitno kod mladih ljudi, a to je da te osobe koje trpe takove smetnje nisu u stvari opasne i strane kako se njihovo ponašanje čini, jer oni se brane odbojnošću od onog što ih povrjeđuje. Znači, da shvatimo zaista osobe koje trpe, potreban je jedan trud da izađemo iza naših tehnokratskih, birokratskih maski i da malo ljudski postupimo prema njima. Obitelji silno trpe i u pogledu putovanja, troškova putovanja, odlaze samo inicijativno na razne strane. Znamo da neki odlaze i do Beograda na liječenje, do Zagreba na liječenje u sklopu Fakulteta za rehabilitaciju. Međutim, to su sve samo inicijativne aktivnosti koje opterećuju obitelj, jel? Gdje bi zapravo sumacija tih nastojanja i jasni putevi omogućili da se ljudi lakše nose s tim dugotrajnim zahtjevima. Imate li možda procjene koliko je takve djece danas u Slavonskom Brodu? Gledajte, mi sada negdje imamo oko 58 obitelji koje surađuju s nama. Sigurno je obitelji više. Uzima se da je još broj sigurno duplo veći negdje. Ono što je veliki problem, to je što se dijagnostika kasno razvija i zapravo nemamo jasan put rada. Znači, u tom smislu je i ovo nastojanje da to unaprijedi. Medicina stalno napreduje po pitanju autizma. Koje su neke novosti u liječenju? Pa gledajte, ono što je kod dijagnostike prisutno, to je da zapravo se radi sad na tim mikrodelecijama i zapravo kao jedna prirođena vrsta oboljenja koja nije izravno nasljedna, ali prirođene sklonosti i poteškoćama razvoja govora i razumijevanja situacija se nasljeđuju. To je ono što je sad u istraživanjima. Sigurno da postoji dosta raznih pristupa, međutim ciljanog lijeka nema još. A posebno je slab angažman oko psihoterapijskog rada, jer se većinom nastoji gledati te smetnje kao organski uvjetovane. Znači, ne gleda ih se sa ove psihijatrijske strane, što je bitno, jer to se još 60. godina prošlog stoljeća tako na razini Svjetske zdravstvene organizacije stvarao pristup, jel? Pa onda 80-ih, ali eto, do nas još teško dopire.